Kaže Resul sallallahu alaihi ve sellem u prethodno spomenutom hadisu da u Mubarak mjesecu Ramazanu prokleti šejtani i oni koji su najgori stavljaju se u okove. I isto tako da se dženevska vrata otvaraju, a sa druge strane džehennemska vrata se zatvaraju. I Resul sallallahu alejhi ve sellem je pojasnio, kada nastupi Mubarak mjesec Ramazan, znači prva ona noć, kada nastupi, od tada se otvore dženevska vrata i ne zatvaraju se sve dok prestane Mubarak mjesec Ramazan, prokleti šejtani stavljaju se u okove, zatvore se džehennemska vrata i kaže povika onaj koji povika: o ti koji želiš dobro približi se, a ti koji žele zlo udali se. I u svakoj noći ili kod svakog iftara Allah tebareke ve te'ala određeni broj svojih robova oslobada od džehennemske vatre. Ženaci po pitanju otvaranja dženevskih vrata ili zatvoranja dženevske vrata, zaista se tako dešava. Fizički tako se dešava, otvore i zatvore. Ili kažu drugo tumačenje, zbog mnoštvo hajra u Mubarak mjesecu Ramazanu i mnogo ibadeta, onda se otvara i zatvara vrata, što tako se može tumačiti. I Allah dželle šanuhu iz svoje milosti dane ljudima prilike, evo vam mnoštvo ibadeta, ali da bi se još dešavalo to potpomaganje, jedan od najvećih razloga ili povoda griješenja, to je prokleti šejtan, daj da njega još malo svežemo. Da bi se još čovjek olakšalo da može provoditi mjesec Ramazanu i ibadetima. I prokleti šejtan kad se stavi u okove, i vi znate dobro šta su okove, kad se stavi na noge i lanci, ne može se kretati kao kad je slobodan. Ali opet ostalo dovoljno da ispita, se čovjek ispita, znači da se u potpunosti šejtani nisu neutralisali, i isto tako nije jedini prokleti šejtan razlog za griješenje. Ostane duša čovjekova, ostane isto društvo, ali bar taj najveći razlog Allah tebareke ve te'ala ga sputaje.